Proračun Sisačko-moslavačke županije za 2020. planiran je u iznosu od 1.255.732.000 kuna. Proračun, koji je i ovaj već četvrte godine zaredom javno predstavljen, sastoji se od vlastitih i namjenskih prihoda proračunskih korisnika. Kao i svaki do sada, sadržava čitav niz onih elemenata koji evo imaju elemente razvoja, socijale, na neki način zadržava elemente razvoja gospodarstva, ali i svih onih događanja koje su prisutne u našoj županiji, od kulture, športa. Najveći dio proračuna svakako se troši preko 55% za zdravstvo. Proračun za iduću godinu, planiran u najvišem iznosu do sada, župan je javnosti predstavio u prostoru Hrvatske gospodarske komore, Županijske komore Sisak. Istakao je pritom i značajna proračunska ulaganja u gospodarstvo. Otprilike i u ovom proračunu i u proračunu 2019. oko 10 milijuna kuna se ulaže direktno bespovratnih sredstava u gospodarstvo. Vodeći smo, dakle, 3,68% najviše ulažemo u gospodarstvo iz svog proračuna. Ne samo po postotku iz proračuna, nego i po zaposlenom, taj broj je opet smo vodeći u Hrvatskoj. Dakle, to nešto govori da vodimo računa da ovaj novac koji je nama na raspolaganju, koji većinom transferiramo, dakle, iz državnog proračuna za školstvo, za zdravstvo, ali i naš izvorni proračun, vidjet ćete koji je, ulažemo u naše projekte. Županija, rekao je župan Žinić, i u narednom razdoblju nastavlja s projektom subvencije kamata na poduzetničke kredite. Evo, samo na taj način, evo, sačuvano je i novo zaposleno 653 radna mjesta. Dakle, u ovoj godini za subvenciju predviđeno otprilike iznos od 3 milijuna kuna subvenciju kamata. Kroz ove kredite, bitno je to naglasiti, prema sadašnjoj kamati, gdje imamo ugovore sa 13 jedinica lokalne samouprave, nisu svi gradovi i općine u ovom programu, nažalost, evo, neki to nisu prepoznali, pa neki poduzetnici iz određenih gradova i općina ne mogu participirati u ovom programu, gdje je kamata za proizvodne djelatnosti gotovo na razini 0,5%. Prihode proračunskih korisnika čine prihodi ustanova u školstvu, zdravstvu, socijalnoj skrbi, kulturi, zaštiti prirode i prostornog uređenja, te regionalnog koordinatora Sisačko-moslavačke županije. Iznose 934,4 milijuna kuna. Ove godine ovaj proračun je konsolidiran i povećan je i za proračune naših osnovnih i srednjih škola. On iznosi rekordnih 1.250.000.000 kuna. Dakle, najveći do sada, prošli smo tu famoznu granicu, ali ovih 220 milijuna kuna dodatnih je, odnosi se upravo na školstvo i odnosi se na naš centar kompetencija u Lađarskoj ulici. Dakle, to je nešto novo, dakle, jedan projekt i ovo što prema zakonu moramo u proračun staviti. Prihodi i primici županijskog proračuna planirani su u iznosu od 321,3 milijuna kuna. Ovaj proračun sadrži čitav niz novih projekata, naravno i one projekte koji nisu završeni, najveći naš središnji paviljon, bolnica, tu su domovi zdravlja, energetske obnove, škola, gotovo 15 novih škola koje ćemo obnavljati, školske kuhinje, novi centar koji se gradi u Petrinji, interpretacijski centar prirodne baštine. Također tu je i projekt Baština Zrinski, budućnost Banovine, dakle, naš kulturni centar, kulturni centar Braće Radić, naravno i mnogi, mnogi projekti iz socijale. Naravno, ovaj proračun sadrži relikte prošlosti, nažalost minusi koji su najveći što se tiče zdravstva, dakle, naše bolnice. Ukupni rashodi i izdaci raspoređeni su po programima, projektima i aktivnostima proračunskih korisnika i upravnih odjela Sisačko-moslavačke županije, ali i planu razvojnih programa Sisačko-moslavačke županije za razdoblje od 2020. do 2022. Nismo značajnije mijenjali određene pozicije što se tiče i socijalnih davanja, zdravstva. Dakle, one su ostale na istoj razini, mada
evo, mogli bi možda i o tome razmišljati svake godine, a i proračun 2019. potrošili smo i više i na kulturu i na zdravstvo, gotovo u svakom segmentu. Točni iznosi utvrdit će se pri rebalansu ovogodišnjeg proračuna koji će se pred županijskim vijećnicima naći na sjednici Županijske skupštine 19. prosinca.